godina isto na ovim poplavljenim područjima. Smatrate li vi doista da je vrijeme da se pozabavimo malo ozbiljnije, odnosno da se država pozabavi ozbiljnije kada govorimo o čišćenju kanala, o ulaganju u vodoopskrbu i cijelu tu infrastrukturu? U pravu ste sve što ste postavili. S obzirom da sam dosta često na terenu Karlovačke županije, dobro sam upoznat sa situacijom tamo. I poznato mi je što rade lokalne vlasti tamo i sramota je da je projekt koji je kanal Kupa-Kupa, koji prije Brodaraca gradske četvrti skreće prema onim Rečici i Šušljaviću selu, 20 km prokopan kanal, da se ne koristi za retenciju vode. I ono što je rješenje, ja ću vam sad govoriti o rješenjima, ono što je rješenje je da se kod Brodaraca napravi jedna brana koja bi preusmjeravala Kupu, u kojoj se uljeva i Dobra, upravo u taj kanal, tako da Kupa kao takva ne bi ni ulazila u sam Karlovac. To vam je rješenje broj jedan. Nažalost, zbog nepoznatih razloga je taj prioritetni problem, projekt, zapravo stavljen na zadnje mjesto. I ne radi se apsolutno ništa po njemu, tek su pokrenute javne nabave svih ovih godina. Rade se tamo po Brodarcima, stavljaju se pješčani nekakve brane, pa kad naleti Kupa sa ovakvim valovima, gradonačelnik Mandić je od Brodaraca napravio obični pješčanik. Stavljali su nekakve vodene brane, ni to nije uspjelo. Dakle, rješenje je staviti branu u Brodarcima gdje Kupa i Dobra ne bi uopće ni ulazile u Karlovac i skretali bi prije u taj kanal gdje bi se napravila određena retencija i ispuštala bi se voda u šumsko područje kod sela Draganić. Drugo rješenje je ono što ste dotaknuli, čišćenje kanala, čišćenje korita rijeka, koje se ne, zbog nekog nepoznatog razloga ne odvijaju. I tu je pitanje za Hrvatske vode koje se cijelo vrijeme izmotavaju i izvlače iz cijele ove situacije, jer se veliki novci izdvajaju upravo za te Hrvatske vode, oni apsolutno ništa ne rade po tom pitanju. Niti na rijeci Korani, niti na Kupi, niti na Dobri, niti na ovoj četvrtoj rijeci. To vam je drugo rješenje. I treće rješenje, ta nesretna hidrocentrala Lešće, bi se mogla iskoristiti za retenciju vode upravo u ovakvim situacijama da se kod velikih kiša zaustavi voda i da se pusti, dakle, prije samih poplava na biološku razinu rijeke Dobre, čime biste vi zapravo, izračunali su inženjeri, metar plimnog vala uspjeli zaustaviti pred Karlovac. Sve ostalo su pogodovanja određenim dobavljačima koji tamo donose pijesak, građevinskim određenim kompanijama i nekakvim rješenjima koje nemaju apsolutno nikakvog smisla. Vezano za generalnu situaciju, slažem se i tu s vama, ali kako očekivati da ćete vi ozbiljnije ući u rješavanje stvarnih problema ljudi kad recimo imate u energetskoj kompaniji Franu Barbarića koji recimo u životu nije radio energetsku kompaniju niti proizvodnju struje, kupovinu struje, stavljanje na najvažnije mjesto. Isto tako se događa u Hrvatskim vodama, isto tako se događa recimo u ovim civilnim zaštitama gdje nigdje ih nije bilo primjerice kad je bio potres, nego su morali ići navijači i svi naši ljudi na teren i volonteri kako bi pomogli našim ljudima. Da, konačno je vrijeme da se krene u koštac sa time. Ali to se radi na način da se stvarno postavljaju ljudi koji su znalci, koji su inženjeri, koji to proračunavaju, koji promišljaju, a ne ljudi koji razmišljaju kratkoročno i isključivo za svoje partikularne interese.